Najdraže iskustvo tijekom studije mi je upoznavanje ljudi koji studiraju same sociologije, jer sam poznao stvarno predivne ljude, stvorio divnu ekipu s kojom se mogu svakodnevno družiti i komunicirati o raznovrsnim temama. U studiji sociologije se bavim studijem filozofije, te raznim aspektima studentskog predstavništva i rada u raznim studentskim udrugama na ovom fakultetu. Stekao sam veći osjećaj odgovornosti i za sebe i za druge, važnost, solidarnost i kolektivnog djelovanja, te potrebu da se teži nekakvim idealima više kod samih nas i da posvetimo tim idealima zato da bi nam svima bilo bolje. Da nije bilo kluba, sve na odsjeku, tj. Na studiju, bi mi bilo nekako teže jer ne bih vidio pretjerano možda smisla u tome ili kad bih vidio to bi bilo teško zaodržati. A kroz klub se dogodilo jednostavno što čemu klub na kraju danas služi, da se upoznate sa ljudima koji su vam na neku ruku slični i da onda s njima razmijenite svoje iskustva, znanja, vještine i šta god, da onda stvarno vidite u jednu ruku prvo gdje se vi nalazite sa svim tim, što vi znate, što vi ne znate, što vas interesira, što vas ne interesira i tako dalje. A na kraju toga shvatite da većinu toga, ako se organizirate, ako imate dobru ekipu, možete napraviti sami. Pa jedan od sigurno najpoticajnijih trenutaka tijekom ovog studija je bilo objavljivanje prvog stručnog rada upravo u časopisu Diskrepancija, gdje sam imala priliku pokazati svoje znanje i svoj područje interes i započeti svoju stručnu karijeru već tijekom samog studija. Također, jedno od najzanimljivijih iskustava tijekom studija je bilo obavljanje stručne prakse na nastavničkom studiju, jer sam imala priliku posjetiti srednju školu ovdje u Zagrebu i ondje učiti od njihove nastavnice, te se i sama okušati u predavanju, što mi je dalo samo pouzdanje da je to doista posao u kojem ću uživati nakon diplomiranja. Moje najdraže iskustvo je kada smo kolega Dario i ja održali neformalnu projekciju u sklopu kluba studenta sociologije Diskrepancija na temu ContraPoints YouTube videa, nakon čega je diskusija trajala jedno 2+3 puta više nego što je sama projekcija imala vremenskog ograničenja. Nakon same te žustre diskusije su nam ljudi još dolazili i čestitali, obilazili nas i to je bilo toliko predivno iskustvo da sam još uvijek dan danas kad se sjetim obuzet emocijama. Dobra ekipa i sve kave nakon predavanja su ugodno iskustvo uvijek. Također, plus zanimljiva predavanja. Da. Uvijek volim seminarske grupe sa sudjelovanjem gdje mogu vidjeti kako su drugi kolege shvatili isti tekst i onda učiti od njih. Mislim da je super stvar kod filozofskog to što nije samo fakultet. Filozofski način studiranja i jedan ono stanje bivanja. I na filozofskom, ja bi se usudio reći, uz predavanja jednako je važna i kave nakon njih, i druženja, i nekakve partije, i tulumi, jer mi jesmo društvena bića svi i mislim da je apsolutno super da ovaj faks to omogućuje na nekakav način i postoji jedna kultura koja to slavi na njemu i to ne izgleda onda samo kao, ne znam, nekako dan gubljenje i pijančevanje, nego to zaista u jednom akademskom i profesionalnom i emotivnom smislu te gradi kao nekakvu osobu i nekako te definira kao ono što želiš biti i što želiš raditi i mislim da je to jedna ono prekrasna, fantastična stvar oko fakulteta. Moje najdraže iskustva su tijekom nekih zabava ili okupljenja, ne zbog alkohola, već zbog toga što se okupljaju ljudi sa svih godina, pa možemo raspravljati o nekim svojim problemima osobnim, a većinom me interesira zato što možemo raspravljati o problemima u društvu na nekoj višoj razini, a ne kao da smo u nekoj kafani sa nekom osobom koja nije educirana u tom području.